Pozdrav dragi gledatelji, dobrodošli u Gerbera večerolije. Naš današnji gost je osoba uz čije ste hitove, vjerujem, uživali sve ove godine, a i nastavit ćete uživati u budućnosti. Kako ja ne bi puno pričao, red je da vam predstavimo našeg dragog gosta. O, pozdrav Igor, ipak je uspjela, ali tako, čarolija, nisam ja džao večerolija. Ja nisam ni sumnjao. Evo, ako hvala ti što si odvojio sve vrijeme i što si došao kod mene u emisiju, pitanja neće biti teška, otprilike kao kod zubara na stolici, tako nekako. Šalim se. Sam da me brusili su. Neću, koristit ćemo kartu. E sad, prvo pitanje koje sam pripremio glasi ovako, od kuda i kada se pojavila ljubav prema glazbi? Možeš li našim gledateljima? Pa dobro, ja vjerujem da to kod mene kao i kod većine mojih kolega uvjetovano genetski. Jel? Znači, moji roditelji su, ja sam odrastao uvijek uz glazbu, puna kuća bila glazbe, roditelji su pijali u zboru. Brat je slušao, imao starijeg brata, 9 godina stariji od mene, tako da sam uz njega već u ranoj dobi naviku, stekao tu naviku slušanja glazbe. I kad čovjek s tim živi, jednostavno to je priroda, jedan proces i naravno u određenim godinama, tad negdje sa 13 godina sam počeo sa bubnjima, jel? Da. Prvo sam bio bubnjar, onda sam tek tamo negdje sa 20 godina se odbacio palice i započeo zapravo tu neku pjevačku glas. Ali danas, naravno, ja ne volim reći da sam bivši bubnjar, ja uvijek kažem da sam i bubnjar, jer gotovo da nema svirke da ne otiram mog bubnjara. Vidio sam sliku na Facebooku. Jel, evo, ovako, pola svoje glazbene karijere proveo si, jel tako, u bendovima i onda je došao taj iskorak kako bi postao, jel tako, solo karijeru, kako bi imao solo karijeru, da li je bila teška odluka i kako to da si se odlučio? Pa je, mislim da to je opet svako od nas ima nekakav svoj period sazrijevanja, ajmo reći, ali mislim da je to za svakog pjevača ipak nekakav vrhunac karijere, znači solo istup, kako bi ja to nazvao, ne znam. Da. Tako da jedan izazov je to bio za mene veliki i evo sad vrijeme je pokazalo da nisam pogriješio, doista uživam u svakom trenutku tog svog rada, da kažem. Jer jako je važno, kad si u bendu, to ima svoje prednosti, naravno, ali ima i mana. Recimo, puno je tromi taj cijeli sustav, ajmo reći. Ovako sam evo, na primjer, danas smo mi dogovorili ovo snimanje, nisam morao zvati 5 brojeva, dakle, ok, može, nema nikakvih problema. Dakle, to ono praktično smislu je puno lakše. Pa samim tim sam i brže na odlukama i brže se nekako stvari odvijaju. Imaš neku slobodu, je li tako? S jedne strane je to sloboda, s druge strane je veća odgovornost jer je sva pažnja na meni. Znači ja sam taj imenom i prezimenom, nema sad tu više bend, pa ne znam, 5 ljudi, pa su oni nešto, jel? Nego sve sam ja, jel? Da. Ali dobro, ja sam bio spreman na to i mogu reći da sam zadovoljan. Čak sam i iznad očekivanja mojih nekako svoje vrijeme kad se okrenim za sebe, mogu doista reći da sam imao odličnu podršku i eto, zahvaljujem se publici, zahvaljujem se suradnicima, doista sam zadovoljan. Iza tebe je jedna zanimljiva turneja sa našim Kasovcima po Americi i Kanadi. Kako je bilo tamo, imali nekih zanimljivih iskustava da podijeliš našim gledateljima? To je posebna priča. Da, to je stvarno svijet koji treba vidjeti. Mislim, kogod ima priliku, neka ne ispusti nijekom slučaju. Doista je to. Ono što je mene zapravo zanimalo i što mi najviše zapravo ostalo sjećam, naravno, fascinirao sam i New Yorkom i svim tim gradovima koje smo prešli smo nekih 8 do 9 tisuća kilometara i to autobusom, što mi je jako drago. Znači, išli smo baš kao iz filmova. Baš instrumenti su bili s nama i tako smo putovali od grada do grada. Pa ne znam, samo neke da nabrajem. Bili smo u Kanadi, u Torontu i u obližnjim mjestima tamo gdje ima. Samo jedan podatak, vrlo bitan, u Torontu recimo 100.000 Hrvata. Samo toliko. U Pittsburghu ima 400.000 Hrvata, ne možeš vjerati. Ako nas gleda neko, je tamo mađioničar isto, jel? Doista, ja nisam znao da je to toliki broj naših ljudi i što je najbitnije, vrlo, vrlo su uspješni i cijenjeni. U Americi, to sam se imao prilike uvjeriti i sam. Zapravo smo mi došli tamo na poziv Hrvatske bratske zajednice, koja je možda najglednija nekakva, ajmo reći, institucija koja okuplja hrvatske živalje i ljude porijeklom iz Hrvatske. I doista, oni su stvarno na visokom nivou
su rangirani u Americi, tako bi se mogli reći. Doista tamo može se ponosom reći da si Hrvat i to je jedna lijepa stvar. Ali ono što sam zapravo htio reći, najviše što me fasciniralo, to je kako su ljudi opušteni zapravo. Bez obzira što se puno radi i zna se da tamo nema mrdanja, evo, po tom pitanju, ali nikog nisam sreo da bi rekao, ne znam, još moram sutra na posao. Jednostavno, to je najnormalnije, ljudi rade i svaki trenutak slobodnog vremena uživaju, putuju, samo razmišljaju o tome gdje ćeš nešto pojesti, popiti i tako. Slično kao mi slovo. zato mi se sviđa, da. Ako se ne varam, pročitao sam kod tebe bio na Facebooku da si imao jedno zanimljivo iskustvo gdje je na svirci, kada si rekao da si iz Osijeka, da se javila cura koja je isto... Vrlo interesantna stvar, da. To je bilo u Pittsburghu, u stvari, točnije u Kennywoodu, to je jedan od većih luna parkova u Americi. I to je bio hrvatski dan, svake godine se obilježava baš u tom Kennywoodu, onda Hrvatska bratska zajednica zakupi praktički taj cijeli park i onda se tamo ljudi nešto skuplja, tu bude piknik i... Opet ta priča, par tisuća ljudi se skupi iz svih krajeva Amerike, dođu tamo i onda kudovi razni nastupaju i uvijek u to vrijeme bude, kao što smo bili mi, Kas i ja, tako bude uvijek svake godine jedan tamburaški bend uz solistu vokalu. Eto tako smo i mi bili. I u jednom trenutku dođe, gdje sam čuo neko iz Osijeka, šta je ovo? Sad nije mi jasno jer sam već neko vrijeme tamo, to već bilo pred krajem, ne, već sam se nekako ufurao to da su tamo ljudi godinama ili su rođeni i ono. I odrednog, ja sam iz Osijeka. Pa čekaj, kad si došla? Pa evo sad prije mjesec dana, kad ona je došla na neku razmjenu. Evo, ovim putem je pozdrav Mateja, čini mi se da se Mateja zove, evo, da mi ne zamjeri ako sam pogriješio, ali sigurno će znati o kome se radi. Tako da, jako bi bilo drago. Vrlo zanimljivo. Sad kako ne bi ispalo da cijelo vrijeme ti nešto radiš, ipak je li tako emisija Gerberove čarolije, redi da ja pokažem neku čaroliju. E sad, kao što možda i znaš, ja volim izvoditi trikove sa kartama. Ovdje trenutno imamo, jel tako, špil koji nam je plave ovako boje. E sad, sve karte unutra su različite. Može. E sad, tvoj zadatak biti će bilo kada ovako da kažeš stop. Stop. Ovdje, može. Pokazat ćemo ovako gledateljima. Pokazat ćemo tebi kartu. Vratit ćemo ovdje. E sad što se dogodi? Kada pukneš prstima, može. Ovako kad pukneš prstima. Bravo, tvoja karta skoči gore. Aha. Da, što se dogodilo, ispričavam se. Zaboravio sam reći da moramo izvaditi džokere. Jel, da maknemo džokera, tva karta tako iskočila na prvo mjesto. Ispričavam se, zna se to nekad dogoditi, mađioničar. Ali dobro, kada se dogodi da pogrešimo, sve što mi moramo napraviti je puknuti prstima i sve karte u špilu zaprave, jel tako postanu... Ali pazi, sad to nije sve. Kada puknemo još jednom prstima, sve karte u špilu zaprave postanu crvene. Karte. Stvarno čudo. hvala. E ovako, odložit ćemo ovdje karte. Što Igor radi kada ništa ne radi? Kako se otpuštaš kada ne snimaš pjesme, kada nisi u studiju? Kako svoje misli uspjevaš odmoriti? Pa uglavnom uz neko dobro štivo, recimo. Volim čitati. Uglavnom sad u zadnje vrijeme su mi ove biografije nekako na pameti. To mi je jako onako... zanimljivo štivo, pogotovo glazbenike i tako dalje. Sad sam nedavno baš kupio knjigu Steve Jobsa, njegova biografija, nisam je imao vremena početi, ali evo sa guštom jedno čekam da krenu na to, da je napadnem onako kako treba. Onda bavim se trčanjem. I to dosta aktivno, zadnji neki 4 godine. Koliki je rekord kilometar? Ma, nekih 27 u komadu, s tim da sam istrčao 2 polumaratona Osječka. Pa, to je 21 km. Onda smo mogli napraviti u Vinkovcima. Da, pomoći sam da to ću vas moriti. Da, fali mi još koji kilometar. Malo još. Evo ovako... Probat ćemo napraviti jedan eksperiment. Ja sam ovdje u bilježnici mojoj probao predvidit koju ćeš ti svoju pjesmu izabrati od ovdje ponuđenih. Znači, o čemu se radi? Na stol ću staviti ovako 6 karata.
Može. Možeš ih slobodno izmiješati kako ovako hoćeš, znači možeš premjestiti. A, ne da, kako god ovaj hoćeš možeš izmijeniti. Dobro. Dobro. Kako mi je ovo logično, ha? Ili možda nije. Kako god. E sad ovako, lijeva ili desna strana? Desna. Desna. Ok, onda ćemo desno ovako ostaviti, lijevu ćemo znači maknuti. Mogla je biti pjesma Previše je dana, to ćemo ovako odložiti. Mogla je biti, jel taka pjesma Da se još jedan put rodim. Mogla je biti, jel tako, pjesma I Safire I Rubine. I to ćemo ovako odložiti. Ostale su nam ovako tri karte. Izaberi jednu od ovih karata. Dobro. Recimo. Osmicu. Ok. Da. Ostavit ćemo ovdje, maknut ćemo ove ovako dvije. Mogla je biti, jel tako, pjesma Jedan život malo je. Mogla. Koja je, jel tako, bila sa prvom Ligom. Koja je bila jedan veliki ovako hit. I mogli smo imati pjesmu I Dome najdraži, to ako se ne varam predstavljao si se na festivalu. Siv, da, tako, tako je. A I u Americi je jako. Tako je. Ostat ćemo ovdje, ostala je jedna jedina karta, osmica, ali tako, tref. Ja sam ovdje napisao koju ćeš pjesmu od svojih pjesama izabrati. Ispala je Samo s tobom, ja postojim. Ja sam ovdje, ali tako, predvidio, piše Samo s tobom, ja postojim, koja je, ali tako, pjesma koja, ako se ne varam, zadnji, jel tako, single, tako da. Svaka čast, ne, samo evo šta priča. Publika voli vas pjesma. Hvala, kakvi su ti planovi u budućnosti? Trenutno se nalazimo u studiju Željka Nikolina, radi se, jel tako, na novim tako pjesmama. Tako da, pa meni drago što smo ovdje, baš iz razloga što, rekao kad ljudi imaju zapravo vidjeti šta je to zapravo, šta je to, kako izgleda taj studija. Gdje nastavi sve te pjesme, pa evo ja mogu reći da je pa 99% svega onog što se ja snimio u životu općenito je nastalo u ovom studiju. Tako nešto malo sam eksperimentirao, da tako kažem, negdje dalje, ali ovo je sve uglavnom bilo u ovoj radionici I kod Željka je to stvarno onako pod jako dobrom kontrolom, što mogu potvrditi koji su ovdje godinama isto tako I zapravo što sam, šta je bilo pitanje, sad sam uraš. Kakvi su planovi? Planovi su da sad treba završiti album zapravo, koji sam, da, zapravo to će biti sabrana djela Igora Delađa. To su zapravo sve single koje sam ja već, ukupno ih je 8 sa ovom pjesom koju smo rekli Samo s tobom ja postojim, mojim zadnjim singlom. I još mi je praktički ostalo 2 ili 3, to ćemo još procijeniti sa izdavačem, moj izdavač je Dancing Bear, kuća iz Zagreba. Jel? Pa ćemo zajedno procijeniti da li će to biti još 2, da li će biti 10 ili 11 pjesama na albumu. I negdje ove godine, do u prvoj polovini, u svakom slučaju bi taj album trebao izaći van. Ja. I to mi je sad najbitniji plan koji je ispred mene. A onda da li ću vidjeti, ja zapravo imam dosta izazova, onako glazbi, ja sam se, pjevao sam razno razne repertoare, od tamburaških pjesama do... Pa do, evo, ajmo reći, ovo je nekakav zabavna glazba, jel? Pa sve do nekog rock'n'rolla, nekog funk'a, soul'a. Tako da, ja mislim da ću nešto od toga sigurno ponuditi slušateljima. Sad u kojem će to smjeru ići, da li će ostati na ovome kao što sam sad, ili lijevo ili desno, to će još vidjeti. Manje više u tvojim pjesama zastupljena je ljubav, da li smatraš da je ljubav pokretač svega? Apsolutno, ili... mislim da je i mislim, nisam jednostavno niti osobe koja bi bila nešto politički angažirana, pa da sam nešto kroz pjesme radim buntove ili ne znam ti nije šta, jednostavno na taj način ne funkcionira. Ja? Mislim da ljubav je jedan nepresušan izvor tema I da može biti pjesma I lagana I brza I uvijek da imate nekakav element koji je poveznica ljubave. Jel? Yeah.
zvijezdama još nas ima, još ne želim da te predam, da te nosi tuđa plima. Sidro si luka moja, bez tebe se mora bojim, oko mome ti si moja, samo s tobom ja postojim. Pitanje, kakav je Igor kao suradnik, jel hoće poslušati savjet ili je više srdoglav? Počuo Igor, ja sam s Igorom jako dugo već radim i mi svirali smo 10 godina u istom bendu, ne? U Starfishu, kad prije i u OK bendu, pa Igor uopće pijač, nema što ono slušati, ono znak, što treba raditi. Tako, hvala puno, radite i dalje. Zvijezdama još nas ima, još ne želim da te predam, da te nosi tuđa plima. E, Igor, ovdje nastaju kod Željka hitovi. Koliko teško je napraviti jedan hit? Jako teško. A ne, zapravo kad kažeš hit, ovaj, to sad, to će ti svako ko o tome promišlja, koji je imao to iskustvo. Ja sam imao sreću da si imao stvarno par velikih hitova, ovaj, ali nikad ti to ne možeš predvidjeti. Recimo za pjesmu za koju sam mislio, ovo će biti bomba. Nije se desilo ništa posebno. Ali, ali ovaj, uvijek nastojiš napraviti što bolje i dati sve od sebe da to bude kako spada i ovaj, onda je stvar, zavisi to od puno stvari. Ne znam da li je trendovi nekakvi možda koji su trenutno vladaju pa se pjesma uklopi ili možda odskače od općeg trenda pa samim tim interesantna. Tako da, ali u svakom slučaju teško je imati recept i reći evo ovo će biti hit, to će biti rastorači, da nema. Nema pravila. Da. Pjesme pišeš li sam ili imaš nekoga ko je zadužen za... Nažalost nisam da ovaj, se još iskušao to, mada mi to pada na pamet, moram priznati u zadnje vrijeme često teksti, ne toliko koliko glazba. Ja sam inače i od malih nogu više bio naklonjen glazbi nego tekstovima. Nisu mi tekstovi sam tek kad sam se počeo zapravo autorski baviti glazbom, onda su mi nekako ovaj, postali važni. Uvijek mi je glazba bila, moram reći ovaj, da ne uredim tekstopise, ali mi je bila uvijek važnija. Tako da ovaj, motaju mi se neke melodije po glavi, ali za sada ne, za sada nek to rade ljudi od struke. Tako da ja surađujem, ovaj, neizostavno je tu moj dragi prijatelj Aleksandar Homoki koji je zaslužen doista za sve možda i najveće uspjehe. Koje se ima u pjesama, onda je Denis Dumančić jedan od stalnih suradnika. U zadnju pjesmu, samo s tome ja postavim je recimo
napisao tekst moj prijatelj, mi smo se zapravo upoznali prije nego što mi je ponudio taj tekst, Kreša Ivić. Za glazbu je bio zadužen Dragan Brnas Fudo, on je napravio aranžman. I ono što je zanimljivo, recimo, u ovoj pjesmi je baš, ona je posebna po tome što je sve bilo uživo, dakle sve je snimljeno uživo, i bubnjevi, i bas gitara, gitare i ostalo stvari. A bubnjev je snimao, recimo, Dado Marinković, on je inače bubnjev Panovojka. A bas gitara je snimao Krešo Kaštelan, on je basist Crvene jabuke, jel? Predrag Martinjak Pegi, on je svirao klavijature, on je sa Vanom surađuje, sa Masimom, za njega piše i tako dalje. Tako da ono, doista sam ponosan na tu plejadu sjajnih glazbenika koji su sudjelovali na pjesmi. I ona stvarno ima jednu tu toplinu koju su one omogućili. Vidio sam da su ljudi prepoznali da su komentari jako dobri, vjerujem da te to veseli, ipak to se radi sve za tako ljude. Naravno, i to mi je drago. To se, kad ti neko tako se odzove i pripomogu, ja vam reći, onda znaš da si siguran da imaš dobro zaleženo u tom smislu. E, ovako, za sami kraj pokazat ću ti još jedan trik, da glatelji ne kažu kad će nam ovaj Saša pokazat neke triko. Mađioničar kaže uvijek, jel tako da izvučeš kartu, to ću učiniti ja, možeš izvući bilo koju kartu, odlično. Možeš pokazati ovaj kameri, ja neću gledati. Može? Može. Odlično. E sad, bilo kada ovako reći stop. Stop. Ovdje, može vratiti kartu unutra. E sad, kada zaklopimo špil karata i stisneš točno ovdje u sredini, dobro, bravo, jedna jedina karta u špilu postane nam ovako crvene boje. E sad, molim te jasno i glasno reci koja je to bila karta? Kralj tref. Kralj tref. Znači jedna jedina karta u špilu postane crvene boje i to je kralj tref. Ok, uzet ćemo kralja tref, evo stavit ćemo ga ovako ovdje. Molim te bilo kada ovako reci stop. Stop. Zapamti molim te kartu, dobro, pokazat ćemo ovako i glateljima, vratit ćemo ovdje. E sad ću ja probat kao mađioničar, pritisni točno ovdje u sredini. Jedna jedina karta u špilu postane nam... jedna jedina karta u... Jesi možda vidio negdje crvenu kartu, jednu jedinu crvenu ne. kartu? Ne. Nigdje nisi vidio jednu jedinu crvenu kartu? Sad u ovom mješanju ne. Ali jedna jedina crvena karta je cijelo vrijeme kod tebe. Da. Molim te, pogledaj kartu koju... svaka ti čast. Stvarno nisam je micao. Nismo montirali. Ovako, Igore, hvala ti puno što si pristao biti naš gost. Zahvaljujemo se i Željku što nam je ustupio ovaj studio za snimanje. Želim ti puno uspjeha i još jednom hvala ti puno. Svako dobro. Pozdrav svim glateljima.